Na sastanku u Gradskoj kući gradonačelnik Bogdan Laban upoznao je ambasadora Hrvatske Gordana Bakotu sa društvenim i ekonomskim potencijalima grada, a razgovarali su i o položaju i statusu hrvatske nacionalne manjine u Subotici. Gradonačelnik je gosta upoznao i sa projektima koji se rade u gradu, a ambasador Bakota poručio da su u pitanju ozbiljni i važni projekti. Danas smo razgovarali o društvenim i ekonomskim potencijalima Subotice, o položaju naše hrvatske manjine u Subotici, o zajedničkom suživotu svih nacionalnih zajednica na koje smo ponosni u ovome gradu. Također govorimo i o prekograničnoj saradnji, o mogućnostima gdje možemo zajedno nastupiti ka fondovima Europske unije. Izuzetno srdačan i prijatan razgovor, tim pre što gospodin Bakota je i ranije bio gost Subotice i odavde je poneo lepe utiske. Važno je govoriti o saradnji Subotice sa gradovima u Hrvatskoj poput Osijeka u kontekstu jedne evropske prekogranične saradnje, izjavio je ambasador Bakota. Mogućnosti za saradnju su velike, a Hrvatska sa svojim iskustvom u Evropskoj uniji može mnogo toga da uradi za građane obe zemlje, istakao je Bakota. Također ambasador Hrvatske i gradonačelnik Subotice razgovarali su i o položaju hrvatske zajednice u Subotici. I ovdje je prepoznato koliko je bitna hrvatska manjina za ukupan život i u području kulture i na području gospodarstva, a također dakle, u političkom smislu. Ja vjerujem da će s vremenom doći do pune emancipacije položaja i prava hrvatske manjine u Vojvodini i u Srbiji. Na tome zajednički radimo i to je na obostranu korist i Hrvatske i Srbije. Nacionalne manjine su naše zaista i sa jedne i sa druge strane naše blago i nešto što mislim da može biti pro futuro jedna vrlo čvrsta spojnica Hrvatske i Srbije. Ambasador Hrvatske poručio je da je siguran da je pred Srbijom i Hrvatskom intenzivna saradnja što će biti od koristi za građane Srbije kao i za građane Hrvatske.